Dobro jutro, moji prijatelji. Danas moje video zvače se dnevna prognoza za dan 14.6.2018. godine. Jer ste se načekali. Ste dočekali ovaj dan u dnevnu prognozu. Danas malo više kasni. Noće sam snimala video, više videa. Nije mi se spavalo. Pa onda malo da sredim kuću, pa eto prognoza za danas. Ako čujete glasove napolje, prozor mi je otvoren jer je velika vrućina, a napolje glamo. Počela je se ozona kupanja počela je sezona gosti koji dolaze iz inostranstva. Pa da započnemo jer znam da jedva čekate. Na posao danas, baš danas, bit će nesporazuma. Zato izbjegavajte da povišite glas, da smi i smirite hormone. A ono što je na posao ide i u kući. Što znači smirite hormone i na posao i u kući. Ima puno osoba koji ono što im se desi na posao prenose i u dobu. A to bi moglo dovesti i do raskita vese. Koliko niste u braku a ako ste u braku, eto vam rastava. Vaša žena je dominantna, bila lepa ili ne, sa spolnošenja strane, ali muškarci je gledaju idealno. Ona je lepa ipak na neki svoj način. Privlačna je. Zna da ogovara, i uplat, uplat, uplita se u onome gdje joj nije mjesto. Vešta je u komunikaciji u, i oštro umna. Zbog taj raskid u braku pazite se. Ne popuštajte. Imajte svoje ja. Verujte sebi ili bi izgubili parnicu. To je to za danas. Želim vam sreću u ovu nesreću. Ali znate da ništa se ne dešava bez neki uzrok. Ništa nije slučajno. Šta i da se desi, nek se desi. Z zar bi mogli produšiti dalje na ovaj način? Ja ne. A vi imate svoj izbor kao što sam imala i ja.